Dobro večer. Kao prvo, lijep pozdrav svima. Moje ime je Dragan Benčić i dolazim da je predstavio tvrtku Infobip. Malo sam se pobojao da će staviti neki drugi slajd. Pa ne. Vrati. Dakle, slušao sam ove gospodu koje su predstavljali tvrtke prije mene i onako razmišljam se, svi su oni vrlo, vrlo iskusni, ajmo se tako izraziti u odnosu na nas. Znači, mi smo tvrtka koja je osnovana 2006. godine, tu piše, i od 2006. do danas je prošlo samo 7 godina, znači da smo vrlo mladi i u to vrijeme smo uspjeli napraviti urede u 20 zemalja svijeta, imamo 360 zaposlenih. Imate tu neke podatke, uglavnom interesantno je da smo samo u prošloj godini zaposlili 178 ljudi širom svijeta. Znači, Infobip je tvrtka koja je nastala, ajmo reći, s ovog fakulteta. Znači, osnovali su ljudi sa ovog fakulteta, većina ljudi koji radi su sa FER-a. Između ostalog, evo, tu možete vidjeti 90.000 klijenata, znači mi se uglavnom bavimo mobilnim uslugama za operatere i za krajnje korisnike kao što su SMS, USSD, HLR, sad ulazimo i u segment push notifikacija. Znači, i prošle godine smo stvarili 10 milijardi transakcija, što je duplo u odnosu na godinu prije. Uglavnom, smatramo da, pošto firma toliko brzo rasla i zaista je toliko brzo narasla, da je jedna, ajmo reći, vrlo dobra prilika za svaku mladu osobu koja želi se brzo razvijati, puno naučiti, da radi s nama. Ok, neću puno duljiti dalje o našoj tvrtci. Fokusirat ću se na ono zašto smo mi ovdje. Dakle, mi smo ovdje došli kako bi pronašli kreativne pojedince koji bi se htjeli uključiti s nama u naš daljnji rad i razvoj. Kao što smo rekli, prošle godine smo zaposlili 178 ljudi, ove godine se ta ekspanzija nastavlja i vjerujem da ćemo zaposliti barem toliko i ove godine. Lani smo isto tako bili zlatni sponzor na ovom natjecanju, plus sudjelovali smo na Job Fairu i naravno kroz nove kontakte i promotivne aktivnosti na ovom fakultetu. Bili smo sponzori i Brucošijade, da, to sam zaboravio reći i napisati. I uglavnom iz te suradnje naše sa fakultetom kroz tu našu aktivnost smo organizirali dva ljetna kampa na koje je bilo 19 studenata. Od tih 19 studenata 11 su nastavili suradnju s nama kroz zaposlenje ili kroz studentski rad ako su još uvijek ostali studenti, međutim zaista planiramo sve te ljude zadržati i naravno širiti i dalje. Ono što je interesantno, evo je sad jedna fotografija sa tog kampusa, neke ljude od ovuda vjerojatno i poznajete, znači ono što je interesantno je da su ti ljudi radili na potpuno novom proizvodu, znači radili smo dva proizvoda, jedan je push notifikacije, a drugi je campaign manager koji nam treba za sjevernoameričko tržište i znači, uz mentoriranje dobili su priliku razviti proizvod od početka ideje razvoja do komercijalizacije upotrebe i sad će uskoro to sve skupo ući u produkciju i imat će priliku proći kroz fazu održavanja i svega što slijedi uz to što sam ja rekao da je malo kompliciranije nego ovo do sada, ono, malo se stvari, kako bi rekao, prošire. Znači, tu je nekoliko fotografija sa tog kampusa, kako možete vidjeti. Ovo je fotografija iz našeg ureda u Zagrebu, ovo isto je grupa studenata pri jednoj konferenc pozivu, ne znam sa kime je to bilo, no ono što najbitnije htio bih vam reći sada, znači mi podržavamo ovakva natjecanja i ovakve inicijative jer smatramo da treba poticati kod ljudi kreativnost i poduzetništvo. Znači, te vrijednosti su ugrađene u samu srž Infobipa. Kao što ste vidjeli, ako smo mi uspjeli u 7 godina toliko narasti, vjerojatno može svaki čovjek koji ima te vrijednosti u sebi ugrađene, može isto tako napredovati. Zato bi nam bilo drago da se na natjecanje prijavi što veći broj ljudi i naravno da dio njih dođe sljedeće godine raditi kod nas, kao što je i ova prošla grupa
došla, ne. Ono što jako cijenimo, ne znam da li su to kolege rekle, je kad se započne stvar i završiti. Znači, mnogi su lani odustali, ali mi smo kod odabira odabrali samo one timove, samo one ljude koji su posao doveli do kraja. Bez obzira na rezultat, da li su bili prvi, drugi, treći. Ako imaju kvalitetu, ako stvari znaju dovesti do kraja, znači svaki od tih ljudi ima svoje mjesto u jednom svijetu gdje se traži kreativnost i stvaranje. Eto, toliko od mene. Hvala vam lijepo.